Indija je godinama pod pritiskom da unaprijedi izgradnju ratnih brodova. Nakon 13 godina čekanja, ova regionalna sila napokon je isporučila svoj prvi domaći nosač zrakoplova Indian Naval Ship Vikrant. Je li Indian Naval Ship Vikrant dobar? Donekle. Dizajnerske mogućnosti, prednosti, nedostaci i upravljanje projektom su tipični za zemlju koja gradi prvi nosač zrakoplova. Iako nije dovoljno velik za globalnu moć, ni tehnološki izuzetan, stručnjaci ga smatraju značajnom prekretnicom za tu zemlju. Jer ovaj nosač zrakoplova pokazuje da je Indija sposobna samostalno dizajnirati i proizvoditi glavna oružja. A to nikada nije bilo važnije nego danas. Moderna indijska mornarica. Kratka povijest. Dugo je bila gotovo potpuno ovisna o kraljevskoj mornarici za brodove, oružje, vodstvo i obuku. Tek 1962. 15 godina nakon indijske neovisnosti od Britanaca, došlo je do promjena. Da posljednji britanski časnik napusti indijsku mornaricu, čime je služba postala potpuno indijska. Indijska mornarica više je puta dokazala svoje sposobnosti i bila vrlo aktivna u drugoj polovici 20. stoljeća. Pobjedila je portugalsku mornaricu pri oslobađanju Goe 1961. a 10 godina kasnije uništila pakistanske snage u Indo-pakistanskom ratu. Mornarica je osim u borbama bila važna i kao sredstvo odvraćanja tijekom nemira u regiji. Spriječila je pokušaj državnog udara na Sejšelima 1986. i na Maldivima 1988. Mornarica često ima zanemarenu ulogu u humanitarnoj pomoći. Indija je 2004. pokrenula veliku pomorsku operaciju pomoći nakon tsunamija u Indijskom oceanu. Kroz desetljeća ratova, odvraćanja i humanitarnih akcija, stanje indijskih brodova ostalo je nepromijenjeno. Plovilima je u svakom razdoblju bila potrebna tehnološka modernizacija. Već 60-ih su kasnili desetljeće, a to se ponavljalo iz desetljeća u desetljeće. Do početka 21. stoljeća većina indijskih ratnih brodova bili su obnovljeni brodovi Kraljevske mornarice ili Sovjetskog saveza, a brodogradnja u Indiji bila je slabo razvijena. Većinu neovisne povijesti zemlje, iako su samostalno dizajnirali i razvijali manje brodove, domaće proizvedeni nosači zrakoplova bili su samo daleki san za većinu indijske neovisne povijesti. Tek u 21. stoljeću indijsko vodstvo odlučilo je da Indija mora promijeniti situaciju. Od pomorske sile koja kupuje opremu do one koja može planirati, dizajnirati i proizvoditi cijelu mornaricu. Potpuno domaće, prvi veliki projekt u tom smislu bio je Indian Naval Ship Vikrant, prijem i dizajn Indian Naval Ship Vikranta. 90-ih je indijska mornarica trebala novi nosač zrakoplova prilagođen suvremenim borbenim avionima. Flota za morsko područje bila je zastarjela i planirala se modernizacija. Za novije zrakoplove poput Mikojan MiG-29K bez vertikalnog polijetanja i slijetanja bila je prijeko potrebna veća platforma nosača. Razvoj novog nosača zrakoplova odobrio je 1999. indijski ministar obrane George Fernandes. Odlučeno je da će nosač nositi ime Indian Naval Ship Vikrant, što na sanskrtu znači hrabar. Novi nosač bio bi prvi brod nove klase nosača zrakoplova Vikrant. Flota od 3 nosača omogućila bi stacioniranje borbene skupine na svakoj obali, a treći nosač bio bi u pričuvi. To bi Indiji omogućilo stalnu zaštitu, humanitarnu pomoć u krizama te očuvanje ekonomskih interesa i prometa. Indiji je bilo važno da Vikrant postane prvi domaći nosač zrakoplova. Dizajnirao ga je Ured za dizajn ratnih brodova Indijske mornarice, a izgradio brodogradilište Cochin. Prijašnji indijski nosači zrakoplova nisu bili indijski. Prvi indijski nosač zrakoplova Indian Naval Ship Vikrant, po kojem je novi Vikrant dobio ime, bio je zapravo Her Majesty's Ship Hercules. Izgrađen za Drugog svjetskog rata, kasnije obnovljen za potrebe Indije. Indian Naval Ship Vikrant, što na sanskrtu znači div, zapravo je modernizirani Her Majesty's Ship Hermes. Indija je iskoristila rusku ekonomsku krizu nakon pada Savez Sovjetskih socijalističkih republika, a i 2004. kupila nosač Admiral Gorškov, pretvorivši ga u Indian Naval Ship Vikramaditya. Nosač je brzo postao ključni brod mornarice, držeći liniju i služeći kao inženjerska odskočna daska za Indian Naval Ship Vikrant. Ta dva broda su vrlo slična.
Vikramaditya je imao mnogo nesreća. 2012. mu je na ispitivanju otkazao motor i izgubio je pogon. Nakon 4 godine curenja plina poginula su 2 mornara, a 3 godine kasnije požar je usmrtio časnika. Godine 2022. dogodila su se još 2 požara. Ističući ponavljajuće tehničke kvarove na brodu, još važnije, stalni problemi su samo pokazivali da Vikramaditya nije dovoljno pouzdan da bude glavni brod Indije. Indian Naval Ship Vikrant nije mogao doći dovoljno brzo. Indian Naval Ship Vikrant je s 32.000 tona povećan na 37.500 tona radi većih zrakoplova. Težina je dodatno porasla, pa je konačni dizajn bio 45.000 tona. Vikranta je dug 262 m, 860 stopa, širok 62 m, 203 stope i visok 59 m, 194 stope. Vikrant je nosač srednje veličine, u istoj klasi kao Indian Naval Ship Vikramaditya, dug 284 metri, a zajedno imaju istu masu. Indijski nosači su na 8. i 9. mjestu među najvećima na svijetu. Iron S Vikrant ima stobar dizajn, što znači kratko polijetanje s barijerom i zaustavljanje sužetom. Zrakoplovi mogu poletjeti s brodske palube bez katapulta, kao s konvencionalne piste, ali su potrebni uređaji za zaustavljanje kako bi se zrakoplov brzo usporio pri sljetanju. Brod služi kao platforma za polijetanje i slijetanje svih mornaričkih zrakoplova, dok Vitor konfiguracije omogućuju samo kratko ili okomito polijetanje i slijetanje. Vikrant ima skakaonicu pod kutom od 14 stupnjeva za pomoć pri polijetanju. Iako je Vikrant očito djelomično baziran na Vikramaditu, stariji brod je već pokazivao svoje godine 2000-ih kada su ga indijski inženjeri počeli modernizirati. Ključna poboljšanja temeljena na tim lekcijama implementirana su na Vikrantu. Na primjer, iako je Vikramaditya nominalno veći od ta 2 nosača, Vikrant se može pohvaliti većom letnom palubom, jer njegov most zauzima manje prostora. Letna paluba prima 12 borbenih zrakoplova i 6 helikoptera za brzo polijetanje, uz 3 zaustavne užadi za slijetanje zrakoplova s Vikranta. Svi su pohranjeni u hangarima, 5 paluba ispod letne palube. Do letne palube prevoze ih pomoću sustava od 2 velika dizela s maksimalnim kapacitetom od 30 tona, koja su prilično napredna u usporedbi s Indian Naval Ship OM. Vikramaditya ima samo jedno dizelo, smješteno u središtu letne palube. Zbog toga sve letačke operacije moraju stati kad se koristi dizelo. Tijekom rada dizela, Vikrantova dizela pomaknuta su sa strane radi nesmetane operacije na letnoj palubi. Vikrant trenutno koristi mješavinu zrakoplova, uključujući već spomenuti Mikoyan Gurevich, 29K s 26 francuskih Dassault Rafale M aviona, koji su trenutno naručeni, te Hindustan Aeronautics Limited, ovim palubnim lovcem s 2 motora, koji je trenutno u razvoju za indijsku mornaricu. Na brodu se s vremenom nalaze helikopteri poput Seahawka, mornaričke varijante Black Hawka i Kamova K-31. Indija planira povući MiG-29 s Vikranta jer je pretežak i previše opterećuje brod, budući da Vikrant nema lansirnu platformu. MiG-ovi imaju samo skijašku rampu i ovise o snazi motora pri polijetanju. To znači da Mikoyan Gurevich, ovi nisu sposobni nositi kompletan borbeni teret, a možda čak ni maksimalnu količinu goriva. Jednostavno bi bili preteški za polijetanje i završili bi u vodi. Indija ima problem s Mikoyan Gurevich, ovima jer ovisi o Rusiji, budući da Mikoyan Gurevich, ovi nisu njezini. Indija u potpunosti ovisi o Rusiji za rezervne dijelove i održavanje. Zbog toga su stope dostupnosti pale. Izvješće iz 2016. navodi ispravnost indijskih, Mikoyan Gurevich, ova od oko 37%, a cijela flota je u jednom trenutku imala dostupnost od samo 15%, dok je u inventaru bilo 45, Mikoyan Gurevich. Ova jedva ima dovoljno zrakoplova za obuku pilota, a još manje za raspoređivanje na nosač. Da stvar bude gora, najmanje 5 indijskih, Mikoyan Gurevich, ova srušilo se od 2018. godine, što ili znači da Indija ozbiljno zloupotrebljava neke od svojih 29 RNA. Zbog zabrane letenja i ograničenog broja zrakoplova, indijski nosači ne mogu istovremeno voditi ofenzivne i defenzivne operacije. I da Vikrant nije previše snažan, barem dok je naoružan Mikoyan Gurevich, ovima. Točan broj trenutno operativnih indijskih Mikoyan Gurevich, ova nije poznat. Planira se zamijeniti MiG-29 KKZ 26 Rafala od 2030. i Hindustan Aeronautics Limited Twin Engine Deck Based Fighter OM,
koji se očekuje najranije 2038. Rafale će puno bolje odgovarati Vikrantu nego MiG-29K, jer je manji i lakši, ali još uvijek nije savršen za indijsku mornaricu, već spada u kategoriju dovoljno dobrog. Treba će izmijeniti dizela radi prilagodbe Rafalima. Premještanje zrakoplova iz hangara na palubu biti će izazovno, jer će se nosači krila morati skidati svaki put. Zbog toga Indija puno ulaže u uspješan razvoj HAL-TE DBBF-A, koji će služiti kao namjenski nosač, višenamjenski borbeni zrakoplov domaćeg dizajna. Ova odluka donesena je u istom duhu kao i ona o izradi domaćeg nosača zrakoplova. Indija želi postati ravnopravna s velikim igračima i umjesto kupnje proizvoditi vlastitu vojnu opremu, što ćemo često vidjeti u ovom videu, a već smo to vidjeli. Helikopteri su važni, iako nisu strašni kao MiG-29 Kharki. Seahawk za protupodmorničko i protupovršinsko ratovanje, a Kamov K-31 za rano zračno upozorenje. Indija mora koristiti helikopter za rano zračno upozorenje, što je značajno. To nas vraća na stobar dizajn, ranije spomenut, koji osim skakaonice ne pomaže pri polijetanju. Fiksno krilni zračni nadzor, zrakoplovi poput E-2, Hawkeye su veliki, glomazni dizajni koji ne mogu poletjeti s palube nosača. Koristeći vlastitu snagu motora, oni umjesto toga moraju biti katapultirani s palube. Vikrant to ne može. Šteta, jer helikopteri ne mogu parirati namjenskom fiksno krilnom zrakoplovu u toj ulozi. Brži su, imaju veći doseg, izdržljivost, snažnije radare i sustave za upravljanje bitkom. Mogu letjeti na većim visinama i pokrivati šira područja, što znatno poboljšava radarske mogućnosti Airborne Early Warning zrakoplova u odnosu na helikopter KA-31 Airborne Early Warning. Indija u ovoj ulozi koristi rješenje znatno lošije od gotovo svih modernih fiksno-krilnih zrakoplova, što značajno utječe na situacijsku svjesnost Indian Naval Ship Vikranta. Što se tiče integrirane vatrene moći na brodu, Vikrant je naoružan s 2 vertikalna lansirna sustava, svaki opremljen s 32 ćelije ispunjene Barak 8 projektilima zemlja-zrak kao glavnim protuzračnim naoružanjem. S dometom od 100 km i maksimalnom brzinom od Mach 3, Vikrant će biti naoružan s 64 ovakva projektila, od kojih je svaki više nego sposoban srušiti moderne zrakoplove s neba. 4 automatski top 630 topa, 30 mm i 5 daljinski upravljanih strojnica, 127 mm koriste se za blisku obranu od zrakoplova i projektila. Automatski top 630 ispaljuje 30 X-100 65 mm granate brzinom, 10.000 metaka u minuti s dometom do 4.000 metara. To ovaj topnički sustav čini učinkovitijim od američkog Phalanxa koji se koristi na brodovima američke mornarice. Vikrant za elektroničko ratovanje koristi sustav Kavach Mamac za presretanje nadolazećih projektila, kao i elektronički sustav Shakti koji otkriva i ometa moderne radare i sustave za praćenje protubrodskih projektila. Vikrant koristi višenamjenske radare i podvodne sonar sustave za nadopunu elektroničkih ratnih sustava. Brod može primiti 196 časnika uz 1449 mornara, uključujući i letačko osoblje. Ovo nije puni kapacitet nosača, jer na njemu radi bolnica s 16 kreveta 5 medicinskih časnika i 25 pomoćnika. Bolnica Jamort uključuje opći odjel, izolacijski odjel, jedinicu intenzivne njege i odjel samo za fenol. Indian Naval Ship Vikrant pokreću 4 General Electric LM 2500 plinske turbine, koje proizvode oko 88 MW, više od 110.000 konjskih snaga. Brod može postići brzinu od 28 čvorova i domet do 8000 nautičkih milja, oko 15.000 km ili 9200 milja. To mu omogućuje projiciranje moći diljem Indijskog oceana. Kao nosač s konvencionalnim pogonom, Indian Naval Ship Vikrant prikladan je za lokalnu kontrolu mora. Nedostaje mu domet i izdržljivost nosača na nuklearni pogon za globalnu moć, pa ovisi o drugim brodovima za opskrbu na moru tijekom dugotrajnih, dalekosežnih operacija. To je u skladu s izvornim ciljem projekta, dizajnom i izgradnjom funkcionalnog nosača zrakoplova u zemlji, a ne stroja za globalnu projekciju moći. Vikrant je u Indiji prikazan kao inženjersko čudo i najveći brod izgrađen u zemlji. Predsjednik Coched Shipyarda, Madhu Nair, izjavio je da je ovaj brod 5 do 7 puta veći od svih dosadašnjih ratnih brodova koje je Indija izradila. Za realizaciju dizajna utrošeno je 20
3000 tona čelika, 2500 km kabela, 150 km cijevi i više od 2000 ventila. Ipak, izgradnja je trajala predugo. Po prvotnim planovima, Indian Naval Ship Vikrant je trebao biti u službi 2016. Projekt je kasnio zbog nedostatka resursa i odgode isporuke ključnih dijelova. Pomorska ispitivanja broda odgođena su zbog pandemije COVID-19, a brod je u službu uveden 2022. 6 godina kasnije i uz cijenu od 260 milijardi rupija, 3,1 milijarda dolara. To i nije loše, jer većina nosača zrakoplova košta znatno više, ali vremenska kašnjenja se financijski ne mogu nadoknaditi. Tehnologija pobjeđuje ratove, a duga kašnjenja poput onog s Indian Naval Ship Vikrantom nose rizik zastarijevanja. To postaje očito kad se Vikrant usporedi s drugim brodovima. Performanse u odnosu na glavne mornaričke snage. Indian Naval Ship Vikrant dosegao je punu operativnu spremnost krajem 2023. Nakon velike vježbe sa svim zrakoplovima, čime je formirana druga borbena skupina nosača indijske mornarice. Vikrant je izveo nekoliko vojnih demonstracija, ali prvi pravi test imao je 2025. nakon vježbe Tropex 2025. kada je motor vesel Hilan Star zatražio medicinsku evakuaciju. Teretni brod bio je 230 nautičkih milja zapadno od Goe, a 300 članova posade evakuirano je na Indian Naval Ship Hansa helikopterom Sea King s Vikranta, čime je dovršena prva prava misija broda. Ubrzo nakon toga, Vikrant bi odigrao veliku ulogu u sukobu između Indije i Pakistana. Nosač je u Arapskom moru vodio borbenu grupu od 8 ratnih brodova tijekom operacije Sindor. Borbena grupa se brzo kretala i držala položaj na strateškoj točki, spremna za napad. Pakistanska mornarica i zračne snage ostale su po obrambenom položaju zbog napada na više lokacija, uključujući Karači. MiG-29 K-ovi su s broda nastavili pritiskati pakistansku zračnu flotu, a jedan je bio podignut za presretanje pakistanskog Sea Eagle-a. Ipak, važnija je usporedba Vikranta s kineskim protivnicima. Indija je sada pokazala da može samostalno dizajnirati i graditi nosač zrakoplova, što je velik korak za njezinu vojnu industriju. Odmah je postala važan pomorski igrač u Aziji, a to je možda posebno važno Kini. Indija na Kinu gleda kao na svog glavnog pomorskog konkurenta, pritom pazeći i na Pakistan, jednostavno zbog nevjerojatno brzog vojnog razvoja Kine. Indija je postala članica QUAD-a, inicijative Japana, Sjedinjene Američke Države, a Australije i Indije za suprotstavljanje kineskom širenju u Indo-Pacifičkoj regiji. Dok se Vikrant dizajnirao i gradio, Kina je otprilike u isto vrijeme također razvila svoj prvi domaće dizajnirani nosač zrakoplova, Fujian. Uveden u aktivnu službu krajem 2025. godine, Fujian čini da Vikrant izgleda kao ribarski brod. Težak je 85.000 tona dug, 316 i širok 76 metara. Može prevoziti više zrakoplova, a iako broj nije poznat, sigurno ih je preko 50. Fujian koristi elektromagnetske katapulte za lansiranje zrakoplova, najnapredniju metodu viđenu samo na Fujianu i United States Ship Geraldu R. Fordu. Ovo je vrlo važna značajka dizajna. Ostavila je snažan dojam na indijsko vodstvo kao veliki iskorak za kinesku mornaricu, te se planira koristiti i na idućem indijskom nosaču zrakoplova. Više o tome kasnije. Elektromagnetski sustav za lansiranje zrakoplova koristi indukcijske motore za stvaranje snažnih magnetskih polja i pogon lakših objekata. Sustav radi brže, troši manje energije i puni se brže od tradicionalne parne katapulte. Fujian je dizajniran za kineske borbene zrakoplove, poput višenamjenskih lovaca J-15, stealth lovaca J-35 i palubnog zrakoplova za rano, upozoravanje Xi'an KJ-6100. Kao što je ranije spomenuto, Fujian ima znatno bolje sposobnosti situacijske svjesnosti i upravljanja bitkom od Vikranta, upravo zahvaljujući namjenskom palubnom avionu za rano upozoravanje. Važno je naglasiti da je J-15 znatno sposobniji od MiG-29 Kako u većini aspekata jer može imati bolje naoružanje i veći dolet. To znači da će Fujian koristiti zrakoplove bolje od MiG-29 Ki usporedive s budućim Rafaelima i HAL TE DBF. Bit će ih 50 prema Vikrantovih 36,
a Fujian, zahvaljujući elektromagnetskoj rampi, može lansirati zrakoplove s više goriva i naoružanja. To znači veći domet, fleksibilnost i bolju vatrenu moć. Iako je veći i sporiji nosač koji troši više resursa zbog svoje veličine i bez nuklearnog reaktora. Fujian je bolje naoružan od Vikranta i ima veće šanse za preživljavanje, što ga čini idealnim za projiciranje moći. Kina želi ploviti Indijskim, Tihim oceanom, Južnim Kineskim morem i Tajvanskim tjesnacem, kako bi Kina dala do znanja Sjedinjene Američke Države i ostalim suparnicima da je prisutna u tom području. Možda je poštenije usporediti Vikrant sa Shandongom, prvim kineskim domaćim nosačem zrakoplova. Brod je temeljen na sovjetskom nosaču klase Kuznetsov i vrlo je sličan Vikrantu, koji također ima sovjetske korijene. Oba imaju skijašku rampu. Na njih stane približno isti broj zrakoplova, a unatoč velikoj razlici u veličini, izgledaju slično jedan do drugoga. Jedna velika razlika je ipak ta što je Shandong izgrađen brže. Dok je Vikrantu trebalo otprilike 13 godina da se izgradi, Shandong je u službu ušao 2019. godine. Kina planira do 2035. imati 6 grupa nosača zrakoplova i, ako nastavi ovim tempom, vjerojatno će uspjeti. Indija ne može pratiti Kinu u brzini proizvodnje ni kvaliteti dizajna, što nije dovoljno za trajnu pomorsku dominaciju. Kina također ima brojčano najveću mornaricu na svijetu, s više od 350 brodova za koje znamo. Indija nadmašuje pakistansku mornaricu, povijesno jednog od svojih najvećih protivnika, koja se uglavnom sastoji od fregata, korveta i nekoliko podmornica. Indijska mornarica daleko nadmašuje pakistansku i po brojnosti i razornoj moći, što najavljuje buduće događaje. Iako je Vikrant možda zakasnio 10 godina i nije među 10 najborbenijih nosača zrakoplova na svijetu, to je zasigurno važna prekretnica jer je to prvi projekt ove veličine koji je dovršen u Indiji. Umirovljeni viceadmiral Anur Kumar Chawla, koji se nadgledao izgradnju Vikranta, pohvalio je kinesku pomorsku moć i brzinu gradnje brodova. O Vikrantu je rekao, izgradnja nosača traje, ne može se brzo. Zato trebamo više brodova poput Vikranta koji mogu štititi flotu, putovati daleko i uništiti neprijateljske brodove prije nego stignu do nosača zrakoplova ili drugih brodova. Ova izjava sugerira da Vikrant nije samostalna sila, već početak jače flote. Madhu Nair, predsjednik brodogradilišta Cochin, izjavio je da je unatoč kašnjenjima zadovoljan izgradnjom prvog indijskog domaćeg nosača zrakoplova. Točno je rekao, citiram, ne kažem da je 13 godina najbolje. Sigurno možemo bolje, ali moramo razumjeti da smo to radili prvi put. Dakle, nisam nezadovoljan. Kraj citata. To je bit trenutnih događanja s indijskom mornaricom. Godine 2022. Indija je odobrila gradnju sestrinskog broda Indian Naval Ship Vikrant. Drugi nosač je tek predložen, ali se očekuje da će, ako prođe, biti dovršen brže od Vikranta. A glavni cilj ovog novog nosača bit će zamjena Indian Naval Ship Vikramaditya u budućnosti. Najstariji moderni indijski nosač ima još najviše 10 godina službe. Indija razvija Indian Naval Ship Vishal, nosač u fazi dizajna, klase 65.000 tona i duljine oko 300 metara. Time se Indija približava cilju razvoja barem jednog supernosača, a i Vishal i drugi nosač iz klase Vikrant, prema glasinama, implementirat će elektromagnetski mehanizam za lansiranje, koji se trenutno razvija u suradnji s britanskim inženjerima. Razvoj Vikranta dao je indijskim inženjerima važne lekcije. Kad oba nosača stupe u službu, Indija će imati borbene skupine nosača na svakoj obali i jednu u pričuvi. No planovi mornarice su zapravo udvostručiti broj nosača zrakoplova u svom posjedu. Dakle, moguće je da će ih imati 6 u sljedećih nekoliko desetljeća. Vishal neće biti nosač zrakoplova na nuklearni pogon, ali prema planu Ministarstva obrane, Indija do kraja 2025. planira imati najmanje 10 brodova na nuklearni pogon, uključujući nosač zrakoplova do 2040. Sveukupno, Indija snažno ulaže u svoju mornaricu, a ključna stvar ovdje je da ulaže u domaći razvoj umjesto da kupuje. Time jača gospodarstvo i tehnološke sposobnosti zemlje. Indijska mornarica
trenutno ima preko 130 ratnih brodova, uključujući 2 nosača zrakoplova, te planira do 2035. povećati flotu na 175-200 brodova. Preko 50 plovila gradi se i očekuje se njihovo puštanje u službu do 2030. Kineski interes za Indijski ocean glavni je pokretač širenja, pa se Indija sada razvija nosače zrakoplova i protupodmorničke brodove. Protupodmorničko ratno plovilo za plitke vode, poznato i kao ASVSVC klasa, je korveta specijaliziranih za podvodni nadzor i protupodmorničku borbu. Gradi se 11 ovakvih plovila, 5 je dovršeno, 3 su u službi. Indija također gradi svoje prvo novo raketno plovilo. Planirano je 6 plovila s ciljem opremanja protubrodskim raketama za napade na kopno, poput Brahmosa. Dok bi samo plovilo koristilo stealth značajke, flota od 8 korveta za protupovršinsko ratovanje također je odobrena, a cijena jednog plovila iznosi $500 milijarde. Indija je razvila fregate s navođenim raketama i stealth tehnologijom. Klasa Nilgiri ima 7 brodova, svi su u fazi testiranja. Nakon stjecanja borbene spremnosti, neki će se pridružiti borbenoj grupi nosača Indian Naval Ship Vikrant. Na temelju rezultata ovog projekta fregata, Indija će proizvesti još 7 fregata nove generacije. Ovo slijedi princip koji je Indija uspostavila sa svojim razaračima nakon što je posljednji razarač klase Visakhapatnam ušao u službu početkom. 2025. godine Indija se tada zapravo obvezala, iako još nisu potpisani nikakvi dokumenti, razviti novu klasu razarača, osim nosača zrakoplova i razarača. Indijske ambicije najočitije su kroz program desantnih dokova. Ova amfibijska plovila nisu mnogo različita od kineskog tipa 76, o kojem smo nedavno radili video na megaprojektima. Indija trenutno upravlja samo Indian Naval Ship Chalashvom, bivšim United States Ship Trenton, koji su Sjedinjene Američke Države prodale Indiji 2007. Indija ulaže $9,6 milijardi u razvoj i proizvodnju 4 desantni brod s dokom A, što je 3 puta više od troška za razvoj i proizvodnju Indian Naval Ship Vikranta. 5 glavnih indijskih brodogradilišta natječe se za unosan ugovor, ali pravila zahtijevaju suradnju sa stranim tvrtkama i prijenos provjerenih tehnologija u Indiju. Uvjet je namjerno postavljen jer je netko u Indijskom ministarstvu obrane toga svjestan. Ambicija za razvoj domaćih kapaciteta je pohvalna, ali još uvijek su potrebni borbom provjereni dizajni, a suradnjom sa stranim partnerima dobivate najbolje od oba svijeta, modernizaciju i jačanje domaćeg vojnog razvoja. Ovaj projekt vjerojatno najbolje pokazuje filozofiju indijske mornarice tog vremena. Ulaganja razvijena u zemlji uz pomoć saveznika i partnera. U pokušaju da se ne samo osnaži mornarička sila i poveća njezin broj, već i da se nauči dovoljno o dizajnu, razvoju i provedbi modernih mornaričkih rješenja kako bi se jednog dana sve to moglo raditi bez ičije pomoći. Indija je danas među najbrže rastućim mornaricama svijeta po broju plovila. Tehnologija napreduje kroz generacije, a razvoj domaćih sposobnosti izgradnje traje. Indijska mornarica do 2037. može imati preko 230 plovila, što je više od 50% rasta u odnosu na sada. Sva ta plovila sada će biti dizajnirana i izgrađena u Indiji, iako Vikrant nije impresionirao globalno. Razvoj nosača s brojnim kašnjenjima i pogreškama pokazuje se ključnim za ovaj veliki pothvat. U modernim indijskim vojnim proizvodnim kapacitetima sposobnost samostalne proizvodnje glavne vojne opreme nikada nije bila važnija nego danas. Odnosi saveznika i neprijatelja brzo se mijenjaju, a ravnoteža snaga među bivšim partnerima lako se narušava. To može ostaviti naciju bez obrane ako nije sposobna za veliku vojnu proizvodnju. Ako Indija zaista uspije proširiti svoju mornaricu do te mjere, uključujući nekoliko novih nosača zrakoplova, retrospektivno ćemo gledati na Indian Naval Ship Vikrant kao na prvi veliki korak u tom pothvatu. Hvala vam na gledanju.